Tako je, mirno Velikoj Gorici. Ko bi rekao da ovaj tako sladak i simpatičan gradić može u 15 minuta uništiti razorno nevrijeme. Kao što vidite, samo dio posljedica ću vam sada pokazati. Već si napomenuo da na svu sreću nitko nije ozlijeđen, što veseli i pravo je čudo s obzirom na snimku od kolege Kreštalice koje ste mogli primijetiti. Ovom cestom se uopće nije moglo prometovati. Preko 6000 kvadrata krova limenoga palo je na glavnu prometnicu. Kao što vidite, službe su odradile odličan posao. Prije svega policija koja i dalje ovdje dežura za svaki slučaj ne bi li osigurala savršene uvjete za promet svim onima koji kreću na posao. Ono što me brine jest situacija da se u kratkom vremenu dogodila tako velika šteta. Više o tome zna moj sugovornik, gradonačelnik grada Velike Gorice, gospodin Dražen Barišić. Ne mogu reći dobro jutro. Jutro je u svakom slučaju počelo nesvakidašnje za vas. Pa da, zapravo je noć počela, odnosno večera, sinoćnja. Eto, vidite što nam se dogodilo u nekoliko minuta. Najviše 15 minuta pijavica je poharala središnji dio grada i okolicu grada, dakle imamo zabilježene štetu ne samo ovdje u Velikoj Gorici, nego i u obližnjoj Velikoj Mlaki, jednim dijelom u Kurilovcu, ali i u drugim obližnjim mjestima. Čuo sam da je stradala i srednja škola, kakva je tamo situacija? Srednja škola također jedan dio krova, dakle ukupno negdje oko 2000 kvadrata limenog krova je otišlo. Srednja škola je jednim dijelom otkrivena. Evo sada radimo, cijelu noć smo zapravo na terenu, uspjeli smo sanirati, tako da što se tiče škole, ona je sanirana. Najteže je ovdje u Zagrebačkoj ulici, ovdje na broju 29 i 71, gdje su dva krova sa otprilike oko 600-700 kvadrata, dakle otišla u zrak i evo sada očekujemo procjenitelje. Sanirali smo ono što smo mogli, čekamo nažalost i kišu i radit ćemo cijele dane, dakle da se zajedno sa našim gradskim stambenim gospodarstvom da se saniraju krovovi, da se mogu uvjeti života uspostaviti. Posljednje pitanje naravno uvijek glasi, što ćemo sa štetom, kako ćete pripomoći sugrađanima svojima koje je pogodila ova svakako ćemo pomoći šteta. Svakako ćemo pomoći, biti uz njih. Srećom, dakle svi ovi krovovi su osigurani, tako da će procjenitelji nakon što naprave svoj dio posla odmah krenuti u svoju proceduru, a mi zajedno sa GSG-om krenuti u obnovu, odnosno da se izgrade ponovno krovovi, da se osigura krov nad glavom. Hvala vam najljepša. Poštovani gledateljice i gledatelji, naravno ako imate bilo kakvih pitanja, živite u Velikoj Gorici, slobodno se obratite gradskoj upravi. Toliko za ovo prvo javljanje. O ostalim informacijama u okolici također je bilo određenih poteškoća s nevremenom, međutim ništa strašno. Na svu sreću, kao što smo već napomenuli, ljudskih žrtava nije bilo, a štetu ćemo već nekako zajednički sanirati. A, tako je, tako je. Mili moji i najdraži, saznao sam da više od 60% Zagrepčana ima problema sa pretilošću, što se naravno ne vidi na ekipi Dobro jutro Hrvatska, jer smo mi u punoj ratnoj spremi, ali sam odlučio da u jednom parku možemo pronaći nešto što će nas vratiti u djetinjstvo, a ujedno i vratiti u formu, a to vam je hula hop. Vjerujem da ga se sjećate, to je jedna prekrasna sprava koja nema na Facebooku, na PlayStationu i na svim ovim ostalim stvarima u kojima moderna djeca žive. S obzirom da o ovome znam samo da su ga nekad koristile zgodne i simpatične cure u mojoj ulici, a mi dečki smo se pravili da to radimo kad one ne znaju. Upoznao sam jednu damu koja je doktorica, profesorica, majstorica, interplanetarna, međugalaktička prvakinja u hula hopu. Hvala. Zove se Eva Bok. Dobiješ autogram. Hvala ti, mogu se slika s tobom nešto za kasnije. Dakle, zašto smo mi u Ribnjaku? Što se događa utorkom, srijedom, četvrtkom? Pa u Ribnjaku i u Maksimiru smo odlučili držati hula hop radionice utorkom, četvrtkom, srijedom i petkom. Inače, mi smo ovdje emotivno vezani za ovo mjesto. Jučer smo proslavili 7 godina postojanja, 7 godina od prve radionice koja se baš ovdje odvila na Parking festivalu. Kako ga ove godine nema, mi smo rekli, ma daj, da idemo ipak držati hula hoop. Odlično. Kako mogu početi najjednostavnije? Nađem vas na internetu, dođem tu i kažem ja bi učio hula hoop. Upravo tako. I krenem s rukama. Ne, kreneš sa tu, ovako, oko struka, to je prvo i osnovno. Prvo i osnovno, oko struka, dobro. Znači staviš na križa, ravno, jako dobro zavrtiš i kreneš naprijed-nazad. Dobro, osim što za ovo treba prirodan talent, kao što možete vidjeti, poštovani gledatelji, ovo je jako dobro za sve tjelesne mišiće, onaj bezobraznik tamo to radi gotovo savršeno. Zašto nam je ovo jednostavna igra, a korisno? Pa sad, samo ovo, recimo ako se staneš i sad cijeli dan vrtiš tu u parku, neće ti baš puno pomoć. Trebaju se raditi neke druge stvari koje mi ovdje učimo, znači ne znam, dizad, gama, svašta nešto, uglavnom, bitno je kretanje, bitno je da... Ok, bitno je kretanje, znači uzmem ga tu, opa, onda radim kao ovo nešto, ide. Znači mogu de facto biti mažoretkinja. Možeš. Ili ritmična gimnastičarka. No sve u svemu, koliko vremena treba da se to nauči raditi vrhunski? Individualno je, ali ove neke osnovne stvari se stvarno jako brzo mogu. Recimo 2 dolaska naučite
prve najosnovniji pokret. Ok, prva dva dolaska su najlakša, dođemo još jedan put gdje? U Ribnjak utorkom i četvrtkom ili u Maksimir, srijedom i petkom. Imamo i radionice za klince koje kreću baš od ovog tjedna, ako nas kiša ono, totalno ne ubije, ali sve na Facebooku, Happy Hoop. Happy Hoop. Da. Happy Hoop, mjesto gdje sreća nikada ne prestaje. Izvoli, Luka. Dođi malo, dođi. Vi sad kako to žena, sad će uletiti unutra, pazi. Ti si stvarno hrabar. Znamo točno što ćemo hranu kupiti za rođendan.